postoji mjesto gdje se osjećaš dobro. Mjesto gdje si ti gospodar svoje igre, gdje su izazovi prilike. A samo jedna pobjeda nikad nije opcija. Mjesto gdje te sreća nikad neće napustiti. Ne propusti najveće kvote na planeti, jer samo u Meridianu možeš da kombinuješ pre-match i live ponudu. Budi gospodar svoje igre. Meridian Bet. Lijepa strana života.